Hrvatskih suverenista. Upravo smo sudjelovali gore u jednoj kratkoj raspravi na plenarnoj sjednici, jer je Vlada Republike Hrvatske stavila u hitnu proceduru, sasvim nepotrebno i neshvatljivo, jedan neočekivan zakon o osnivanju centra izvrsnosti za analizu, Međunarodnog centra izvrsnosti za analizu otvorenih izvora u vezi analize tih podataka, takozvani OSIN, koji sam po sebi, taj zakon sadržajno, ne pridonosi ničem dobrom za dobrobit Republike Hrvatske, za našu nacionalnu sigurnost, dapače, samo stvara paralelni i jalov, neučinkovit sustav i nekakvi kaos na toj obavještajnoj razini, jer naše obavještajne službe, prije svega SOA, a prije svega određeni odjeli diplomatsko-konzularnih predstavništava i javni izvori naših službi, kriminalističke policije i tako dalje, već sada analiziraju te javno dostupne izvore i koriste ih na najučinkovitiji način. A ovo što sad Vlada predlaže služi samo za uhljebljivanje, mlaćenje prazne slame, stvaranje paralelnog sustava da ono što obavještajne službe rade već sada u Hrvatskoj, da nekoliko ljudi, prije svega ravnatelj kojeg bira Vlada po vlastitoj procjeni u tajnom postupku bez ikakvog javnog natječaja, znači klasično kadroviranje, takozvano uhljebljivanje, i na taj način se želi stvoriti slika u, recimo, Europskoj zajednici ili Međunarodnoj zajednici da u Hrvatskoj se daju određeni značaj izvorištu potencijalnih nesigurnosti i rizika koji već postoje. Naime, sve naše službe i obavještajne, protuobavještajne, već sada su duboko umrežene na razini Europske unije, odnosno sa Europolom, Interpolom i svim drugim institucijama na razini svijeta, gdje ovaj centar za izvrsnost ničemu ne služi, samo crpi novac iz našeg proračuna i na kraju krajeva to je jedna jalova rabota Vlade, gdje se više od 300 tisuća eura odmah mora uplatiti, već je osigurano u proračunu za početak tog takozvanog rada, a svaki dan i mjesec će biti trošak za hrvatski proračun. Sad kad to stavimo u odnos prema najtežim, najugroženijim građanima Republike Hrvatske, od invalida i drugih, gdje se bori za svaki cent, svaki euro, ne bi li se nekako ušparalo, ovdje se baca šakom i kapom onome koji je podoban za Vladu Republike Hrvatske. Sramotno, i molimo vas medije da se isto tako očituje da je to nepotrebno, jedno rasipanje društvene energije i svakako jedna nepotrebna vladna inicijativa koja ima jedan jedini cilj, da sebi bilda mišiće Europskoj uniji, a praktično da kuca na otvorena vrata i da mlati praznu slamu. Hvala. Molim.